Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM. Kuleri. Dragi naši slušatelji, u našim današnjim kulerima veliku pozornost posvetit ćemo izložbi koja je evo prošlog tjedna, točno u četvrtak, bila otvorena u našoj galeriji svjetlosti, a radi se o izložbi Savršeni svijet. Autorica je profesorica Marija Markojević, koja je bila pobjednica na natječaju naše gradske knjižnice Požega i evo zahvaljujući tom natječaju ima svoju prvu samostalnu izložbu. Evo u nastavku našeg programa imat ćete prilike poslušati Mariju Markojević, ali i ravnateljicu knjižnice Aleksandru Šutalo. Kuleri. Pobjednice na natječaju naše gradske knjižnice Požega i evo, jedna od nagrada je izložba Savršeni svijet koja je postavljena u Galeriji svjetlosti. S nama je Marija Markojević, dobar dan. Dobar dan, hvala na interesu za izložbu. Otkud ta ljubav prema fotografiji? To traje zapravo već godinama. Pa ne znam, evo stvarno, unazad nekoliko godina krenulo je spontano, ljubav uglavnom prema makrofotografiji, jer je izložba tematski vezana uz makrofotografiju. To me naprosto osvojilo jer je taj svijet tih sitnih kukaca, insekata, cvijeća uglavnom nedostupan, a ljepotu prirode koja nas okružuje ljudi često doživljavaju kao nešto sasvim uobičajeno, a ponekih se sićušnih bića čak i užasavaju. Ja sam htjela zapravo ovom izložbom pokloniti pozornost detaljima i dakle pokazati da je zapravo priroda i sva ta sićušna bića da su satkana sa pažnjom i genijalnošću i da su remek djela za sebe. Ne? Tako da evo, taj svijet me osvojio i jednostavno sam se nekako počela time baviti sasvim spontano. A duga je priča sad, odakle utjecaj, inspiracija, ja imam, kažem, u obitelji puno članova kreativaca, tako da evo, nekako je to išlo tim tijekom, prirodno. A kako se to znanje evo skupljalo, na koje sve načine, jer nije lako dobiti ovako savršene fotografije? Pa dobro, da, nije baš tako sve bilo jednostavno, bilo je dosta podrške od strane obitelji i financijske i moralne, bilo je puno odricanja, pažnje, strpljenja, nabavka jednog malo boljeg makroobjektiva, recimo nešto kasnije s vremenom kad sam shvatila da me to zanima. I kažem, samo izlazak van u otvoreno, većina ovih fotografija nastala je u dvorištu, na obroncima Požeške gore, Papuka, na imanjima moje obitelji, tamo sam najviše voljela fotografirati. Moji roditelji su me često zadirkivali, uvijek bi mi govorili, a ti kad dođeš kod nas, samo se valjaš po toj travi s tim fotoaparatom. Da. Tako da, evo, da. Biti spreman malo, zaprljat se, zablatit se, zaprašit se, kleknut, čučnut, propuzat, preležat jedno vrijeme, biti miran, strpljiv, jer sva ta sitna bića su plašljiva i oni vrlo lako odjezde. Tako da evo, to je koliko to. Vas to osobno ispunjava? Evo, pronašli ste je jedan novi hobi onako koji je postao važan dio vašeg života. Da, imate pravo. Da, baš hobi koji je antistres, koji jednostavno evo, pokazuje jedan meni savršen svijet, a nadam se i drugima. Lijepo provedeno slobodno vrijeme. Kažem, ima financijskih odricanja, ali vrijeme na otvorenom u krugu obitelji, jer oni su mi najveća podrška i poticaj, to je zaista nemjerljivo. Evo. Ja vjerujem da će vaša izložba biti inspiracija mnogima koji ju pogledaju da malo više pozornosti posvete svemu onome što ih okružuje. Ja se nadam. Evo, ajmo biti realni. Ja mislim da ja kao fotograf amater ne bi imala nikad priliku imati samostalnu izložbu fotografija, koliko god da one jesu lijepe. Mislim, ovaj natječaj Kamera Aurea je fantastičan i iskreno se nadam da će on nastaviti i idućih godina biti u knjižnici organiziran, jer tim je ovdje fantastičan i evo, ja se često pitam sad u zadnje vrijeme čime sam ja ovo zaslužila, stvarno ne mogu vjerovati, onako osjećam baš sreću, osjećam zahvalnost, ali i poniznost. Hvala, hvala vama na interesu. Kuleri.
Aleksandra Šutelo, ravnateljica naše gradske knjižnice Požega je s nama. Evo, otvara se službeno izložba Savršen svijet. Pobjednice vašeg fotonatječaja pošteno je nahvalila taj fotonatječaj. Kao što je ona rekla, da vi nemate taj fotonatječaj, pitanje je da li bi ona ikad u životu imala prilike imati svoju samostalnu izložbu. Pa evo, Aleksandra, na početku, lijep pozdrav. Hvala lijepo, evo, lijep pozdrav i vama i vašim slušateljima. I ovo što sam upravo čula, a čujem to prvi puta, je zapravo sad i mene velika radost, jer je to zapravo dokaz da je cilj koji smo imali kad smo osmislili ovaj projekt, ovaj natječaj u zapravo našem izložbenom programu u potpunosti postignut. Vaši slušatelji i vi znate da je naša gradska knjižnica, kako je otvorila se novo obnovljena, da je započela i svoj raznovrsni i bogati izložbeni program koji za ciljeve ima promociju i lokalnih umjetnika i amatera i profesionalaca, ali i predstavljanje gostujućih umjetnika našoj požeškoj publici. Prepoznavanjem interesa naših korisnika došli smo na ideju da potaknemo fotografsko stvaralaštvo i da svima onima koji se bave fotografijom upravo tako damo priliku da se pokažu publici kroz izložbu. Znamo da ima dosta fotografa u našem kraju i baš smo nekako to i lokal patriotski osmislili. Dakle, natječaj je i u svojim propozicijama imao uvjet da se mogu javiti samo kandidati iz Požeško-slavonske županije sa prijavom fotografija i najuspješniji u tom nekakvom prvom krugu bio osvojio, znači, samostalnu izložbu. Evo, to se tako dogodilo autorici Mariji Markojević, koja je među 10 prijavljenih kandidata u ovogodišnjem natječaju ocijenjena kao najbolja i mi smo, dakle, kroz svoj izložbeni program pripremili ovu izložbu koju otvaramo. Ono što želim još naglasiti je da je to program koji, naravno, ide i dalje kroz naš izložbeni program i sljedeće godine, tako da svi oni koji se bave fotografijom i imaju želju i nadu da će možda jednog dana moći pokazati publici ono što rade i razvijaju svoj talent, mogu se ostvariti kroz evo, sudjelovanje u tom našem natječaju. Evo, Marija je otkrila Savršen svijet, ona voli tu makrofotografiju i zahvaljujući njoj i mi upoznajemo taj svijet. Ja sam joj baš rekla, možda će ona sad nekoga inspirirati da malo više se onako zagledamo u detalje oko nas. To je specifična onako grana fotografije. Je, istina, da, upravo tako. Evo, tako sam i ja na neki način doživjela. Znači, kroz ovu izložbu možemo vidjeti detalje njezinih motiva koji su dijelovi prirode. Znači, imamo male kukce, ali i biljke neke koje ona tako detalje, dakle, fotografirala, i mi kroz te fotografije možemo doživjeti ne samo taj detalj, nego ono što je posebno u ovoj izložbi je i činjenica koliko tehnički dobro to radi Marija Markojević, i zbog toga je izložba zapravo i zbog te dimenzije vrijedna za razgledati, odnosno za pogledati. Evo, njoj je hobi postao onako dio života, što je nešto neprocjenjivo. Pa da, to je baš lijepo. Da, kad eto, hobi bude i prepoznat na neki način, i to vrijeme koje ulažemo u nešto čime se bavimo sa strane, urodi plodom, kao što se dogodilo i kod Marije. Ono što, evo, još jedan put želim reći je da želim potaknuti sve one koji se bave fotografijom da kroz svoju knjižnicu, eto tako, mogu doći do ovog ostvarenja kako se dogodilo i Mariji, i pozvat, naravno, sve zainteresirane da pogledaju izložbu. Zaista je kvalitetna fotografija u tehničkom smislu, ali i motivi koje, evo, baš je zanimljivo razgledati i pogledati. Koliko dugo će ona biti postavljena u galeriji svjetlosti? Izložba se može sigurno pogledati do kraja ove godine. Svaka čast. Evo, osim što nas potičete na čitanje, kroz razne projekte razvijate, odnosno izvlačite tu našu kreativnost, da tako kažem, na vidjelo. Pa mislim da je to zapravo jedna od misija Narodne knjižnice, kakva bi trebala biti. Evo, mi se trudimo da smo aktivni i u tome smislu. Dakle, da potičemo na stvaranje i na čitanje, naravno, uvijek i prvenstveno, ali i na stvaranje i na druženje i na okupljanje i na može se to možda tako i reći, nekakav i osobni i profesionalni rast svih onih koji se okupljaju u knjižnici. Hvala puno. I vama isto. Kuleri. Dragi naši slušatelji, evo, s obzirom da je danas i posljednji dan, mjesec Hrvatske knjige onako službeno završava, pa mi je to idealna prilika, evo, da u današnjoj emisiji za sam kraj poslušamo i preporuke odličnog domaćeg štiva. Sve nam to donosi naša draga knjižničarka Vlasta Peći Marčetić. Evo, preporučit ću 5 naslova, kako je rekla Daniela, svježih, koji su izašli iz tiska. Prvi naslov je Šalaporte autora Marka Gregora.
Mjesto radnje Otok Prvić inicirano okupljanjem na sprovodu na otoku, ali u stvari razmatranja umjetnosti, o ukusu, anarhiji, o pronalaženju bitka u životu. Razmatranje citiranjem, i to najviše iz područja književnosti. Neiscrpna oda autorima. Živopisni likovi kod glavnog lika Jerka su Tonko, Stovrak, Primavista i još cijelo čudo ljudi neobičnih nadimaka. Poveznica s kopnom, odakle dolaze namirnice, stvari i knjige, je slavni Tijat, brod koji povezuje otok sa svijetom oko njega. Autor naglašava, sve se svodi na ljude, kontakt i na promišljanje i čitanje. Jerko je posebno drag Rot i njegov Panoptikum, zbirka eseja, kolumni i reportaža koje je Rot pisao 20. 30. godina za bečke novine. Voli i miris nove, prvo posuđene knjige i doživljenog najljepšeg što književnost može dati, a to je da nekoga osjetiš bliskim, bez obzira što nije suvremenik. Življem od toliko živih, prijateljem koji uspio zavarati vrijeme i ostati. Uvjerena sam da se i vama to dogodilo nebrojena puta. I Elias Canetti je jedan od cijenjenih autora glavnog lika, a on kaže: svakom je potreban zavičaj, ne onakav kakav ga osvačuju primitivni domoljubi koji se busaju prsa, ne ni vjera slabašna najava zavičaja na onom svijetu, ne, nego zavičaj što objedinjuje tlo, rad, prijatelje, odmor i prostor duhovne sabranosti u prirodnu i određenu cjelinu, u vlastiti kozmos. Najbolja definicija zavičaja je knjižnica. Gregoru, a i mnogima od nas je jasno, knjige koje nas obilježe takve su zbog nas samih i po nama, ne zbog sebe. Naglasak u ove knjize na mnoštvo naslova književnosti, filozofije i dijela iz drugih grana umjetnosti koje mogu upućivati na daljnje čitanje. Obratite pažnju na prevoditeljice i prevoditelje. Druga preporuka je naslov Burze rada. Referentica / urednica Julijana Matanović. Autorice su Danijela Crljen, Anja Šovagović, Despot, Ružica Miličević, Goga Hajtić, Nada Đerek, Božica Jelušić, Iva Mirčić, Sanjela Matković, Rozi Kugli, Vlatka Poljanec, Blanka Vil i naravno Julijana Matanović. To je zbirka priča 12 pisateljica i 12 priča iz različitih povijesnih situacija i različite dobi, iskustva različitih zanimanja. Abecedno to su balerina, barunica, dojilja, konobarica, ledarica, perodržačica, rudarica, slikarica, svodilja, tajnica, tkalja i vrtlarica. Tkalju je napisala referentica Julijana Matanović. Cijelu zbirku ilustrirala je Nataša Ač. U priči tkalja Julijana Matanović progovara: sjedila sam na otomanu, a Manda je krparu prostrala na kuhinski pod. Krpara je bila šarena, uska kao dvorišna staza i duga oko 3 metra. Bila je podijeljena na 6 pravokutnika. U središtu svakog nalazio se tamnoplavi krug, kao neko središte svijeta iz kojeg su prštale žive boje radosti. Iako različite priče imaju zajedničku poveznicu, a to je biti žena, intuitivna, hrabra i snažna. Slijedi preporuka dijela o Vukovaru. Autor Pavao Pavličić, 10 vukovarskih šetnji. Tekst je pisan kao tekstovi turističkih vodiča. Grad je najbolje upoznati kroz šetnju. Vukovar se prije svega dijeli na stari i novi. Prema usmenoj predaji Vuka dijeli Srijem i Slavoniju baš ovdje. Isto tako tu počinju i prvi obronci Fruške gore. Zanimljivo je to što je u sve otkano povijesnih i emocionalnih sličica presjek kroz stanovništvo, riječi i tuđice, toponimi. Crtica iz teksta. Osobit trag ostavio je fra Grgur Čevapović. Napisao je i postavio na pozornicu dramu Josip, sin Jakoba Patrijarke. Poslije autor dramu i tiskao Budimu i u tekstu ostavio dva zanimljiva podatka. Prvi je, glavnu ulogu u drami igrao Vaso Dimitrijević, što dokazuje da su fratarsku školu tad pohađali i učenici pravoslavne vjere, a to u Vukovaru nije bilo neobično, jer su u to vrijeme židovsku školu koju se poučavalo na njemačkom, a osnovana 1851. pohađala i djeca drugih vjeroispovijesti. Autor kaže, drugi je podatak još zanimljiviji. 4 lika tumačile su djevojke: Mara Vorgić, Mara Otroković, Ana Sertić i Franjica Lović. Koliko je poznato, to je prvi put što su se u Hrvatskoj žene pojavile na pozornici zajedno s muškarcima. Pregrž zanimljivosti o Vukovaru u 10 vukovarskih šetnji. Borovo i Bata su jedna od tema.
Osim više pogona, tvornica je imala i svoju elektranu i toplanu. Simbolički vrhunac svega bilo je Batino uvjerenje kako njegovi radnice koji proizvode cipele ne smiju naokolo hodati u prljavoj obući. Zato je pred glavnom kapijom uvijek sjedilo nekoliko čistača koji su, bar do pojave socijalizma, dok se urednost nije počela smatrati dekadentno besmislicom, besplatno čistili cipele onima koji su ulazili u tvornicu i izlazili iz nje. Naselje je imalo puno travnjaka i stabala, uređene četverodomke potpuno opremljene, ugodan život, makar čovjek radio najteže poslove. Svima koji posjećuju Vukovar i okolicu preporučujem pročitati ovo djelo, možda čak i jedno od njegovih prethodnih djela naslova Šapudl, niz priča o starom Vukovaru. Sljedeća preporuka je djelo Borisa Škifića i zanimljiv naslov Kamen, cvijet i amen. S podnaslovom Ono što je ispričano nije ono što se zaista dogodilo. Iako tek od nedavno prepoznat autor, rođen je 1957. godine na otoku Zvarincu, ribar, profesor hrvatskog jezika i spisatelj. Miješajući žanrove, nastao je roman velikih kontrasta, spajane spojevo. To je ujedno i roman o odrastanju i kriminalistički roman. Vrijeme je i sad i ono prije, sjećanja, podsvjesno i realnost. Sličica iz knjige u riječima. O cipelama smo mogli samo sanjati. Do kasnih kiša trčkarali smo bosi, skačući po lokvama kao blentevi gnjurci nad morem. Trudeći se što više odgoditi dan obuvanja, a kad bi nam u studenom prve bure oprižile nožne prste tako da bi poplavili kao pretučene gliste, zavlačili bismo noge u neudobne škafune i tjednima posrtali kao patke dok bi nam se tabali namakli na tvrdu vunu i ravnu gumu. Sigurno vas je zaintegrirala pokoja riječ. Likovi su brojni, neki od likova su dio bande velikih pušača, tko su oni, otkrite sloj po sloj ovog kompleksnog dijela. I posljednja preporuka, novi roman Kristijana Novaka, Slučaj vlastite pogibelji. Ovaj iščekivani roman na tragu je prijašnja dva romana, Ciganin ali najljepši i Crna mati zemla. Topla preporuka je za one koji ih do sada nisu pročitali. Pisan dijelom u obliku sjećanja, skoro dnevnički i u obliku scenarističkog osvrta događaja, odnosno dijaloške drame. Većina teksta pisana je međimurskim dijalektom. Znači, malo je teško razumljivo, ali treba se potruditi. Dva glavna lika su srednjoškolska profesorica hrvatskog i pripadnik interventne policije, žensko i muško. Dva lica uronjena u stvarnost hrvatskog društva. Presek kroz malu sredinu koju obilježava korupcija, laž i prikrivanje. Inicijativni početak je samobojstvo mladog policajca. Neću vam razotkriti sve tko je tko u kakvom su odnosu, ipak naglašavam, odvojite dovoljno vremena jer je svaka rečenica poveznica. Više slojan, emocionalan, ljudski, čita se polako kroz osobno razotkrivanje i prepoznavanje. Iz romana. To su dobri dečki. Odatle moj bijes. Imali su kvalitetu koju rijetko nalazim kod ljudi, gotovo nikak kod sebe. Savršen izostanak prenemaganja glumatanja. Jel te nekad zgrozi, mislim da te baš uhvati jeza od tog golemog raskoraka između onog kaj ljudi vele i onoga kaj je u njima. Ovo je bila današnja posljednja preporuka. Posudite, pročitajte i uživajte u preporučenim knjigama i pratite ili sudjelujte u bogatom programu naše knjižnice u mjesecu Hrvatske knjige 2023. Hvala. Došli smo do kraja našeg današnjeg druženja u našoj emisiji Kulari. Još jedan podsjetnik, jedna fantastična izložba fotografija Savršeni svijet očekuje vas u galeriji svjetlosti naše gradske knjižnice Požega. Biće postavljena do kraja ove godine. A evo, čuli ste i na kraju naše emisije preporuke za dobro domaće štivo, pa kad budete u knjižnici potražite nešto od preporučenih naslova. Današnju emisiju uredila je Danijela Oroz. Kuleri, kulturni mozaik na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.